Draga djeco i mladi, dragi župljani, župe Svetoga Ivana Nepomuka, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, upravo sam se vratio iz naše župne crkve, danas na ovaj drugi utorak pobožnosti Svetome Antunu, gdje sam slavio svetu misu za sve vas na vaše nakane, misleći i moleći na vas, dragi župljani, jednako tako i na svu našu braću i sestre širom svijeta koji trpe zbog bolesti, zbog nevolja, zbog potresa. Posebno sam, drago je Bogu, primio i vaše nakane. Evo, vidim da ste lijepo shvatili i prihvatili ono što sada možemo i moramo činiti, a to je da smo duhom povezani, a s druge strane da opet i u vaše slobodno vrijeme posjećujete našu župnu crkvu. Tamo sam našao na ulazu u crkvu mnoge ispisane listiće vaših plemenitih nakana, kroz koje su do izražaja došli vaši vjernički osjećaj, vaša iskrena želja, vaše zaufane molitve koje sam, dragome Bogu, večeras u svetoj misi prikazao. Prisjećali ste se na tim ispisanim papirićima i vaših dragih pokojnika i živih članova vaše obitelji, ali evo, kao vjernici, kao župljani, mislili ste i mnogo šire, pa sam tamo naišao na mnoge i molitvene zahvale za medicinsko osoblje, za one koji nas vode u ovom teškom razdoblju i u ovoj posebnoj korizmi koju živimo. U župnome listiću kojeg možete naći na ulazu u crkvu, u našu crkvu koja je otvorena svakoga dana od podne pa navečer do 7, ispisao sam i različite upute, privremene upute i poticaje za našu župnu zajednicu. Naš župni listić možete naći i na web stranici naše župe, na Instagramu i na Facebook stranici. Evo, između ostalog, želim vas danas putem ovog videa pozvati na još jače molitveno zajedništvo. Želim vas pozvati da kao vjernici živite svoju vjeru, da ovu korizmu kao odricanje, kao post, kao molitvu, kao djela ljubavi živimo tako da poslušamo one koji nam žele pomoći da očuvamo svoje zdravlje, mir, da budemo jedni prema drugima odgovorni. I dalje će naš župni listić izlaziti redovito i možete ga naći na već uobičajenim mjestima, a isto tako vas pozivam da u vrijeme slavljenja svete mise u našoj župnoj crkvi, kako je naznačeno u listiću, budete posebno povezani, evo, s večasnim mijom, sa mnom, koji Bogu prikazujemo svetu žrtvu na vaše nakane. Također, evo, molim se vas da ovo vrijeme korizme, koje smo uvijek u našoj župi živjeli kao vrijeme prikupljanja darova za siromašne, za potrebne, da ne ostanete zatvorenoga srca. Unatoč toga što ne možemo ovdje u crkvi prikupiti dar, možete svoj dar uplatiti na račun naše župe ili ga pak ostaviti u crkvi tamo gdje je namijenjeno za Caritas ili kruh Svetoga Ante. Budimo otvoreni za one koji, evo, i u ovo vrijeme svakodnevno zovu, kucaju na vrata naše župe tražeći pomoć u hrani, više nego što je to bilo do sada. Neki možda iz straha, neki doista možda iz neke neizvjesnosti, a mnogi su od njih doista potrebni naše pažnje i ljubavi. Nemojmo ih zaboraviti. Evo, na sve vas, draga braćo i sestre, zazivam obilje Božjega blagoslova. Neka vas dobri Bog prati na životnom putu, a vi budite oni koji ćete svojom strpljivošću, svojom ljubavlju biti putokaz i pokazatelj drugim ljudima kako se ljubi Gospodina. I onda, kada se moramo odreći dolaska na svetu misu, na zajedništvo s njime, da i tada pokažemo još čvršću vjeru, čeznući za onim danom kada ćemo se zajedno sresti u velikoj radosti u domu Božjemu. Neka vas sve dobri Bog čuva i blagoslovi.